ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد الله جل شانه salavat, mir i selam na Allahu poslanika, Alehi salatu wa selam, njegovu porodicu, časni ashabe i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Braćo moja draga, uvaženi džemate, mi nikada ne smijemo zaboraviti jednu veoma bitnu činjenicu, a na osnovu te činjenice ljudi na Dunjaluku se dijeli u dva tabora – Nikada ne smijemo zaboraviti činjenicu da je uzvišeni Allah stvorio čovjeka da obožaje Allaha Đelešanuhu. Allah Đelešanuhu kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا Ljude i džine isključivo sam stvorio samo da me obožaju. Kaže Allah Đelešanuhu u suri Mulk, Ellezi halekal meute li je li jebeluakum ejukum Allah je stvorio smrt i stvorio je život da bi vas iskušao kako ćete se i ko će se bolje ponašati. I zato sam kazao na početku, na osnovu ove činjenice ljudi se dijele u dva tabora. Oni koji su svjesni ove činjenici, svjesni su da je ovo dunjalučki život samo, jedan brod koji ih prevozi ka Ahiretu i ne smiju nikako zaboraviti tu činjenicu. Imamo druge ljude koji živi od danas do sutra ne znajući zašto živi. Druga stvar, braću moja draga, mi muslimani vjerujemo na osnovu ove činjenici da smo stvoreni, da obožajemo Allaha i da se vidi ko će bolje postupati, mi vjerujemo da ćemo jednog dana umrijeti i da ćemo biti nakon toga proživljeni i da ćemo nakon toga stroge i precizne račune polagati za svaku sekundu svoga života. Nakon toga mi vjerujemo da se dijela na Dunjaluku vreduju po završetku. I veoma je bitno da insan na ovom životnom ispitu ostane postojan do kraja života ne godinu, ne dvije, ne pet, već do svoje smrti. Allah poslanik alaihi salatu wasalam kaže innamel a'malu bil khawatin. doista se djela vrednuju po završnicama. A pošto ne znamo kada ćemo umrijeti, onda jedina opcija i verzija jeste da kontinuirano budemo pokorni Allahu sve do svoje smrti. Isto tako, vraću moja draga, Allah nakon što nam je pojasnio zašto nas je stvorio i da ćemo biti proživljeni i da ćemo polagati račune, isto nas je obavijestio u plemenitoj knjizi pa kaže أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُ اَنْ يَقُولُ وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ Misli li ljudi da je dovoljno da kažu mi vjerujemo, a da neće biti na kušnju stavljeni. Znači mi imamo ispit, a na tom ispitu ćemo biti iskušavani da bi se vidjelo, braćo moja draga, koji je iskren u onome svome govoru, Allah Đeršanu kaže, zar misle ljudi da je dovoljno da kažu mi vjerujemo, a da neće biti iskušani. Pa insan kada kaže ja vjerujem, dolazi mu iskušenja da bi se potvrdila istinitost njegove tvrdnje. Isto tako, braćo moja draga, Allah poslanik, onaj koji ne govori po hiru svome, kazao je u vjerodostojnom hadisu da je on i sudnji dan poslan ovako, kao ova dva prsta. Prije 1400 godina on je kazao ja i sudnji dan smo ovako poslani. Zato, braćo moja draga, nema sumnje nikakve da dani u kojima mi živimo, Allah zna koliko će se otegnuti, ali su ovo zadnji dani dunjalukan. Ovo su, braćo, moja draga, zadnji dani Dunjaluka, a Allahov je nagovjestio u zadnjim danima Dunjaluka da će se povećati smutnje, iskušenja. Vi pogledajte danas u medije kako dole kod nas, tako i po cijelom svijetu, kakvu smutnju pravi na način da ljude, vjernike, pokušavaju prikazati u najgorijem obliku, a ne moral droga, muzika i mnoge druge stvari se ljudima serviraju kao civilizacija i to je smutnja, to je izazov zato je teško proći ovaj ispit o kojem smo govorili strpiti se na ovim iskušenjima. Zato braću moja draga zapamtite danas najveći uspjeh na dunjalu je da budeš Allahov rob i da ustraješ na tome i da umriješ na tome. Zato je veoma bitno da čovjek vjernik u ovom dunjalučkom životu zna kako i na koji način da ustraje. Da se sačuva svih ovih iskušenja koja vidimo na terenu, a njih je doista mnogo. Zato ću ja pokušati rezimirano ako Bog da, iako su o tome učenjaci knjige pisali, spomenuti neki desetak savjeta kako danas opstati, kako ostati, kako ostati normalan i kako u svemu tome ostati mu'min, vjernik, sačuvati din, sačuvati svoj identitet i uspiti u ovo dunjalučkim iskušenjima. Prva stvar, braćo moja draga, edukacija. Nažalost, Stanje muslimana danas u cijelom svijetu je veoma daleko od onoga gdje bi trebalo da bude kada je u pitanju naučno stanje muslimana. A toliko je argumenata uvjeri koji govori o vrijednosti znanja, koji podstiču insana da krene putem znanja, kada znanje ne bi imalo druge vrijednosti osim što je ono najveći neprijatelj neznanju a neznanje je najveći neprijatelj čovjeku. Danas ako išta naučite na hudbi, naučite da je najveći neprijatelj čovjeku neznanje. I zato pogledajte danas stanje muslimana. Otiđite kod kjabe dole za vrijeme hađa. Kod nas otiđite u džanije za Ramazan. Pogledajte samo kako ljudi se neodgovorno odnose prema najvećem ibadetu vjeri, prema namazu. Najbolji namaz je onaj koji se najbrže klanja. Kada je neko od nas zadnji put pustio suzu u namazu razmišljajući onome što uči u namazu. Kada smo zadnji put klanjali noći namaz i tako dalje. Edukacija, vraćo moja draga, moramo. Ja nisam od ljudi koji kažu ne treba raditi. Treba raditi i egzistenciju obezbijediti i sve to. Ali ne smije to biti na račun edukaciji, moramo odvojiti vrijeme da učimo, da se opismenjajemo. Koliko je samo stvari u našem narodu od sujevjerja, koje su u koliziji sa, sa načelima vjeri, kada čovjek ne smije prijeći preko puta zbog, zbog mačke i braćo moja draga, to je problem, on ne vjeruje u Allaha, da je Allah stvoritelj zemlje i nebesa, da se ne može ništa na zemlji desiti osim Allahovom odredbom. Ali to možemo naučiti. Treba učiti malo odvojiti vremena od filmova, od serija i od ostalih nekih nekorisnih stvari, ali da naučimo. O tome bi se moglo mnogo govoriti. Ali znajte, nema uspjeha muslimanima osim kroz nauku. Nakon toga, braću moja draga, čvrst povratak Kur'anu i sunnetu kao dva najveća izvora ove vjeri. Allah u svom poslaniku, svom miljeniku, koji je išao kod gospodara na sedmo nebo, kaže mu, festemsik bi ledi uhija i Poslaniće, čvrsto se drži za ono što ti je objavljeno. Čvrsto. Wa mu bi hadli lahi džemijan. Allahovog se užasvi čvrsto držite. Znači, braću moja draga, povrata Kur'anu i sunnetu. Kada naiđemo na neki imperativ Kur'ana i sunneta i to nam ulema protumači tako, onda više nema filozofiranja, hoću li ili neću. Allah Đelšanu kaže, niti mu'min, niti mu'minka imaju pravo kada Allah nešto naredi da se ne povinuju. Moramo se vratiti Kur'anu i sunnetu. Allah u poslaniji kaže u hadisu, oni od vas koji dugo budu živjeli, vidjet će vrijeme kada će se muslimani žestoko, kaže, razići. Pa šta je rekao, šta je rješenje? Alikum bi sunneti, dobro se čuvajte mog sunneta. A kako ćemo se čuvati sunneta ako ga ne poznajemo? Ko je pročitao Buharinu zbirku hadisa? Ko je pročitao muslimovu zbirku hadisa? Ko je pročitao Siru Božijeg poslanika koji je pročitao Rijadu Salihin pa da znamo sunnet Božijeg poslanika pa da ga se držimo. Isto tako, braćo moja draga, čovjek musliman u ovim teškim vremenima, ako hoće da uspije za svoju vodilju mora uzeti Kur'an, braćo moja draga, zapamtite danas, nema uspjeha, nemoguće je uspjeti Onda kada nam Kur'an bude samo na polici, moramo Kur'an učiti, družiti se sa njim i ne samo to, razmišljati o njegovim značenjima. Allah Đelešanu u Kur'anu kaže Efe la Kur'an Zašto oni? Čudi se Allah Đelešanu. Je li moguće da je ljudima objavljena takva knjiga, a da oni ne razmišljaju, kaže o njihovim ajetima, Kitabun enzelnahu i leke mubarakun li ajatihi, knjiga poslaniče koju ti objavljujemo je blagoslovljena da biste o njenim ajetima razmišljali. Pa je od Allahovi blagodati to da svako od nas može uzeti Kuran i čitati ga i razmišljati. Pa tamo da naiđe na ajete u sudnjem danu, pa da postavi sebi pitanje, a šta sam ja za taj sudnji dan pripremio? Pa da naiđe na ajete koji govore o mominima, pa da rekne ima li mene u tim ajetima? Pa da naiđe na ajete koji govore o licemjerima, pa da kaže ima li mene u tu licemjerima? Allah Đelešanu kada opisuje licemjere kaže... وَإِذَا قَامُوا salati, salati ku sada, Oni kada ustaju klanjati, klanjaju. Ali kaže lijeni, Lijeno ustaju. Ima li nas u tom ili nam lijeno? Ili nam teško ustati na namaz? Znači da uzmimo Kur'an, da razmišljamo o njegovim ajetima, da pustimo suzu, da živimo sa tim Kur'anom, da na tome odgajamo našu djecu, da nema prosperiteta. Osim sa Kur'anom, kaže Allah Đelešanu, u toj knjizi je slava vaša. Fihi zikrukum efela Hoćete li pameti doći? O ljudi! Zato, braću moja draga, ko hoće danas da ustraji, da ostani, ja vjerujem da je puno izazova, da je puno obaveza, ali ovaj dunjalu kod Allaha Đelešanu kompletan ne vrijedi kao krilo mušici. Ne smijemo zaboraviti onu prvu tezu. Mi smo ovdje na ispitu. Mi smo stvoreni da Allaha obožajemo. I sve što nam se krši sa tom teorijom moramo izbacivati iz života. Sve što nas odvodi od Allaha moramo izbacivati iz života. Nema popravnu. Kada dođe smrt, Allah Žiršanu u suri Minun kaže, a kada im dođe smrt oni kažu, Rabbir Rđiun vrati nas da vratimo dobra djela. kela nikada, nikoga. Allah nikome nije vratio meleka smrti. I zato moramo se družiti sa Kur'anom da bi iz njega crpili snagu kako da ustrajimo, kako da ostanemo pametni u ovim teškim vremenima. Isto tako, braćo moja draga, jedan od najboljih načina, jedan od najbitnijih načina kako ostati, kako ustrajati, jeste spoznaja Allaha. Tako mi je Allaha svevišnik. Mi skoro ništa ne znamo o svome gospodaru praktično. Allah Đelešanu u Lema o tome piše knjige. Allahova imena i Allahova svojstva. Šta proizilazi iz toga? Allah je alim koji sve zna. Allah na više mjesta u Kur'anu kaže zna ono što vi tajno govorite i javno i zna šta je u vašim grudima. Zašto onda jedni drugima da licem jednolažimo nešto ako Allah zna šta je u našim grudima? Mi možemo čovjeku reći ne mogu klanjat, ne mogu dati zekijat, nisam bio na hađu, ali Allah zna šta je u tvojim grudima bolan. To je samo kad spoznaš da je Allah jedno ime, Alim. Allah je basir. Allah na više mjesta kaži vidi sve. Mi kada bi imali svijest da nas Allah neprestano vidi, naš bi se život promijenio alimun, semi'un, basirun, Allah sve čuje. Kaže Aisha radijallahu ta'ala u vjerodostojnom hadisu, došla je jedna žena Božijem poslaniku pa se žalila na svoga muža. Kaže Aisha, sjedi ona kod mene, ja kaže čujem nešto, nešto ne čujem jer tiho govori poslaniku. Allah objavljuje iznad sedam nebesa, kad semija Allahu kaule leti tuđadiluke fize u džiha, Allah je sigurno čuo ona što je se na svoga muža žalila. Iznad sedam nebesa Allah čuje. Allah vidi. Allah daje na faku. Allah jedno od imena Allaha je ar -razaq. On daje na faku. Čovjek kada 120 dana prođi od boravka njegovog utrobi njegove majke, Allah mu pošalje meleka. Pa mu taj melek propiše četiri stvari. Udahne u njega dušu i propiše mu i napiše njegov rizg. Mi vjerujemo da je rizik od Allaha. Zato je nelogično reći, ja ne klanjam, idem za nafakum. Kaže, farz je ići za nafakum. Ne, farz je klanjat. A nafaku stići nakon namaza. Ali mi ne znamo svoga gospodara. Allah je halik, stvoritelj. Pa nam danas poturaju razno razne neke teorije. Majka priroda. Koja majka priroda? Što samo auto od sebe ne nestani, nastani, moraju ga ljudi stvoriti. Pa je ovaj svemir kompletan, zemlja i nebesa i ovaj insan, Allah kaže kaži وَفِي اَنْفُسِكُمْ اَفَلَى sirun i u vama samima su dokazi Allahove veličine. A zašto ne gledate? Pa vidite ljudski mozak pa vidite ljudsko srce, pa njegove bubrege i mnoge druge organe ljudskog tijela, da ti razum stane od veličine savršenstva insana. I kaže čovjek nasto od majmuna, samo da bi se izbjegla teorija da ga je Allah stvorio. Jer kad rekniš Allah ga je stvorio, onda moraš reći Allaha treba obožavati, njemu se treba pokoriti. Allah je razak, Allah je tawab, Allah prima pokajanja, Allah je mudri, pa je nekom je dao više na fakir, a nekom je manje. Nemoj da misliš onaj ko ima više, da ga Allah više voli. Nikako. Ali to je Allahova mudrost. Allah je hakim, mudri. Pa je neko zdrav, a neko je bolestan. Pa je neko lijep, a neko nije lijep. Pa je neko ugledan, a neko je manje ugledan. Ali to samo ispit. Allah je mudri. I ništa se ne dešava. I ovo što se sada dešava na istoku. Sve se dešava sa mudrošću. Jer je Allah hakim. Ali mi trebamo poduzijeti šta je do nas. Inna Allahe la ma bi hata ma bi Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok se oni ne počnu mijenjati. Zato, braću moja draga, povratak Kur'anu, povratak razumijevanju Allahovih imena, razmišljanju o tome, da praktično živimo, hoću nešto urati, Allah me vidi, Allah me čuje, hoću dati sadaku, jer je dajem radi Allaha, ili je dajem da ljudi vidi, a Allah zna što je u tvom srcu. Zašto jedni drugima da glumimo? Allah zna što je u našim srcu. Kada bi spoznali Allaha, ne može nas ništa poljuljati. Ibn Tejmi je rahmetullahi alehi. Kaži, šta mi mogu moji neprijatelji? Moj džennet je, kaže, u mojim grudima. Baci me, kaže, u zatvor, to je meni i tikav. Ubiju me, kaže, to je smrt na Allahovom putu. Protjeraju me, kaže, to je za mene turizam. To je vjernik kada ima iman, kada vjeruje u Allaha. Zato vam kažem u ovim teškim vremenima, družiti se sa Kur'anom, družiti se sa ispravnim knjigama koje govore o Allahu, o Allahovim imenima, o Allahovim svojstvima. Nama nedostaje praksi da vjerujemo da Allah daje na faku. I tako dalje. Također, braću moja draga, u ovim teškim vremenima, što više dovi, što više dovi, Dova je jedan od najboljih ibadeta. Nama se neka dova prikazuje kao nešto teško. Sjedi, podigni ruke i zaplaći svome gospodaru. Poslanik Alihi Salatu Veselam, jedan od na najboljih insan koji je kročio zemljom, najčešće je dovio o ti koji prevrćeš srca ljudi. Moje srce učvrsti na istini. Dovite Allahu da nas učvrsti na istini. Ako te Allah ne učvrsti na istini, ne možete niko učvrstiti u ovim teškim vremenima jedino nas gospodar, svevišnji, može učvrstiti da ne posustamo na putu istini. Zato što više dovi. Gledajte najbolja vremena u zadnjoj trećini noći kada se na seđdi. Boži poslanik kaže čovjek je Allahu najbliži kad je na seđdi. Pa na seđdu spusti svoje čelo. Nemoj žuriti. Zaplaći na seđdi. U nas u seđde tri sekunde samo traju. Spusti svoje čelo gospodaru, pa zaplači, pa zatraži. Imaš problem sa suprugom, sa djetetom, sa zdravljim, sa nafakom. Njemu bolan kazuj svoje probleme. Kaže Allah u poslaniku Hadisu Ebu Zerra kod muslima, kada bi se svi ljudi od Adema i selam do sudnjeg dana iskupili na jednom mjestu i svi od Allaha zatražili šta hoće I Allah svima dao, to kaže od njegovog mulka i njegove veličine, neće umanjiti osim kao iglu kada zabodeš u more, pa izvadi i pogledaj šta je igla na sebi ponijela od cijelog mora. To je gospodar, to je Allah svemogući stvoritelj zemlje i nebesa. I onda musliman dođe ima problema, tijesno mu u grudima, a ima takvog velikog gospodara, Allaha subhanahu wa ta ta'ala, zato što više dove Allahu subhanahu wa ta ta'ala. Također, braću moja draga, Pazite u ovim teškim vremenima virtualnog života, interneta, Facebooka i ostalih stvari. Pazite s kime se družite, s kime prijateljujete, od koga vjeru učite. Vjera se ne može učiti iz tekstova koji nisu potpisani, iz tekstova koji su potpisani inicijalima, iz tekstova koji su potpisani sa nadimcima. Vjera se uči od ljudi koji, čije znanje je poznato. Ova vjera je zasnovana na povjerenju. Hadisi Božjih poslanika su preneseni sa lancem prenosilaca. Ne može se vjera uzimati od inicijala m.a. Nikako. Niti od nekog da ih ne navodim nadimke ebu vako ebu nako. Ne. Ime i prezime. Pazite s kime se družite u ovim teškim vremenima. Molim Allaha Đelšanu da nas učesti na pravom putu. Amin. Ja rabbel Treba nam, braću moja draga jedno veoma bitno svojstvo da bi ustrajali, da bi opstali, da bi ovu žeravicu iznijeli jer Poslanik Aleh selatu isalam kaže, doći će vremena kada će ljudi koji se budu držali vjeri biti kao oni koji drže žeravicu na svome dlanu. I danas je to vrijeme, danas je teško držati tu držav, žeravicu. Kako izdržati? Braćo moja draga, odgajati svoju dušu na istinskoj bogobojaznosti Allahu dželle šanuhu. Allahu kaže u vjerodostojnom hadisu: "Boj se Allaha ma gdje bio." Potrebna nam je svijest da nas Allah vidi na svakom mjestu, da nas čuje na svakom mjestu i da se Allaha bojimo kada smo u kući, kada smo u firmi, kada smo na ulici, kada smo u autu, da se uvijek Allaha subhanahu wa ta'ala bojimo. Također Braćo moja draga, u ovim teškim vremenima moramo se okupljati oko učenih ljudi. Učeni ljudi su zvijezde. Učeni ljudi. Samo putem mi možemo uspjeti. Mi ne kažemo u islamu nema svjetaca, ali ulema je, braćo moja draga, oni su svjetiljke narodu. Allah u suri Ali Imran kaže šehi Allahu ennehu la ilaha illahu wal iketu, wa ulul ilmi Allah svjedoči da nema Boga osim Allaha i to svjedoče meleki i to svjedoči učeni. Pa je Allah Đelešanuhu prihvatio svjedočenje učenih u svoje svjedočanstvo u najvećem pitanju, a to je Allahova jednoća. Zato, braću moja draga, držite se učenih ljudi. Šta god želite uraditi, šta god želite postupiti, pitajte učene ljude. Nemojte raditi po svome nahođenju. Nama danas kao nikad u životu treba da se okupimo oko učenih ljudi, da njih pitamo normalno u onome što je u domenu njihove mogućnosti. Nećemo u lemu pitati koje ćemo auto kupiti i gdje ćemo kuću praviti i to, već ih pitamo pitanja koja se vezuju za našu vjeru, mi nažalost živimo u vremenu kada svi hoće da tumače vjeru. Neće svi da govori o medicini, neće svi da govori o informatici, ali svi hoće da govori o vjeri. A to je neispravno. Zato, braću moja draga, jedini put uspjeha danas jeste da se okrinimo u lemi. Da u lemu pitamo onu u lemu koja je poznata da je učila od ulemije ispravno znanje i ona koja radi po svom znanju. Isto tako, braću moja draga, u ovim teškim vremenima, Moramo se držati zajedno. Treba nam džemat, treba nam zajednica. Ona insan koji se odvoji, zapamtite, samo je pitanje dana kada će ga pojesti vukovi iskušenja. Ali insan kada je sa svojom braćom, kada je zajedno, kada dolazi na namaz, kada dolazi na hudbe, kada se viđaju, to jača njega. Jača njegov islam, jača njegov iman zato vam kažem odvojite vremena vi sa svojim porodicama sa svojim ženama sa svojom djecom družite se to je jedan od bitnijih načina kako čovjek danas da ustraje i na kraju braću moja draga u ovim teškim vremenima čuvajte svoj jezik jezik braću moja draga mora uraditi mnogo više od nekih drugih ajde da kažemo veoma opasnih stvari čuvajte svoj jezik Muslima ne smije zaboraviti da sve što progovori i sve što napiši da će mu se donijeti na sudnji dan i da će to čitati. Iqara kitabek, kao što je došlo u suri El Isra, donijeće se čovjeku njegova knjiga životnih dijela. Mi svi imamo knjigu životnih dijela. Meleci neprestano pored nas zapisuju šta smo radili pa će nam se donijeti i čitat ćemo. Danas je putem interneta, Facebooka i drugih ti elektronskih pomagala omogućeno da svako piše šta hoće, bez ikakve recenzije, ali će se doći na sudnji dan. Zapamti sve što napišeš, sve što kazeš, kažeš, meleci će donijeti na sudnji dan da se čita. Boži poslani kaže u vjerodostojnom Adisu, na sudnjem danu će čovjeku donijeti životni defter. Ima ih, kaže, 99, a dužina jednog je dužina pogleda. Kad se razmota, toliko je dug dokle tvoje oči vide. A takvih imaš 99, ispisana su tvoja i moja dijela. Zato pazi danas šta će se u tu tvoju knjigu dobrih djela ili loših zapisati. Danas imaš mogućnost, ali sutra kada umriš zatvaraju se knjige. Zato, braću moja draga, čuvajte svoj jezik. Mi, mi smo narod koji voli mnogo kritikovati. Mi smo narod koji voli da se miješamo svim drugim ljudima u tuđu profesiju. Mi bi da kritikujemo predsjednike, Mi bi da kritikujemo ministre, mi bi da kritikujemo zajednicu, mi bi da kritikujemo hođe, mi bi da kritikujemo ulemu, a nismo kompetentni za toga. Zato prije nego što bilo šta uradite, postavi sebi pitanje jesi li spreman za to odgovarati na sudnjem danu. Molim Allaha Đelešanu na kraju ovog našeg ovog našeg vaza i ove hudbe da nas učesti na putu istini. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi na pravi put, da nam bude milostiv na sudnjem danu, da nas našu djecu, naše roditelje uvede u džennet bez polaganja računa. Molim ga Subhanu wa ta'ala da popravi stanje muslimana ma gdje bili i na kraju molim Allaha Đelešanu da nam se smili i da bude milosti na sudnjem danu. قال الله سبحانه وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد <applause> عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اقم الصلاه